Zlatokosa i 3 medvjeda. Živjeli nekoć tata medvjed, mama medvjedica i maleni Medo u lijepo uređenoj kućici kraj šume. Jednog jutra mama medvjedica pripremala je ukusnu kašu za objed. Kad je bila gotova, ulila je u 3 tanjura i rekla: "Biće to najukusnija kaša na svijetu, ali se prvo mora ohladiti." Tata medvjed je predložio: "Pođimo u šetnju dok se kaša ne ohladi." Maleni se Medo posebno razveselio tatinom prijedlogu. Dok su 3 medvjeda šetala šumom, njihovoj je kućici prišla neka djevojčica koja je zalutala dok je u šumi brala cvijeće. Djevojčica je imala dugačku plavu kosu, zbog koje su je svi zvali Zlatokosa. Zlatokosa je pristojno pokucala i upitala: "Ima li koga kod kuće?" Kako nitko nije odgovarao, polako je otvorila vrata i ušla. Unutra nije bilo nikoga, a na stolu su stajala uredno postavljena 3 tanjura, veliki, srednji i mali. Gladna Zlatokosa odmah je prišla stolu i kušala kašu iz najvećeg tanjura. Prevruće," promrmljala je. Zatim je kušala kašu iz srednjeg tanjura. Prehladno," rekla je nezadovoljna. Na kraju je kušala kašu iz posljednjeg, malog tanjura. Izvrsno," oduševila se Zlatokosa i ubrzo pojela svu kašu. Nakon objeda Zlatokosa je provirila u dnevnu sobu i ugledala 3 naslonjača. Prvo je sjela u najveći. Pretvrdo," promrmljala je nezadovoljna. Zatim je sjela u srednji. Premekano," rekla je opet nezadovoljna. Na kraju je sjela u posljednji, mali naslonjač. Idealno," oduševila se Zlatokosa. No Zlatokosa je ipak bila preteška za mali drveni naslonjač. On se pod njezinom težinom brzo slomio, a ona se našla na podu, udarivši se u guzu. Kako je već bila pomalo umorna, Zlatokosa je odlučila pronaći neko udobno mjesto za odmor. Ušla je stoga u spavaču sobu i ugledala 3 kreveta. Pretvrdo," promrmljala je legnuvši na najveći krevet. Premekano," rekla je nezadovoljno legnuvši na srednji krevet. Savršeno," oduševila se Zlatokosa legnuvši na najmanji krevet. Vrlo brzo zaspala je dubokim snom. Nekoliko minuta kasnije medvjeđa se obitelj vratila iz šetnje. Gladni odmah su sjeli za stol, no nešto nije bilo u redu. "Netko je jeo moju kašu," zabrundao je tata medvjed. "Netko je kušao i moju kašu," progunđala je mama medvjedica. "Hej, netko je pojeo moju cijelu kašu," ljutio se maleni Medo. Medvjeđa se obitelj zbunjeno gledala i ušla u dnevnu sobu. "Netko je sjedio u mojem naslonjaču," zabrundao je tata medvjed. "Netko je sjedio i u mojem naslonjaču," progunđala je mama medvjedica. "Hej, netko je sjedio u mojem naslonjaču i slomio ga," ljutio se maleni Medo. Medvjeđoj je obitelji postalo jasno da im je netko bio u kući dok su šetali. Odlučili su istražiti je li uljez još u kući, pa su zavirili u spavaču sobu. "Netko je ležao u mom krevetu," zabrundao je tata medvjed. "Netko je ležao i u mom krevetu," progunđala je mama medvjedica. "Hej, a netko još leži i spava u mojem krevetu," začudio se maleni Medo. Medvjeđa se obitelj u hipu okupila oko kreveta malenog Mede
i zbunjeno promatrala nepoznatu im djevojčicu. Zlatokosu je ubrzo probudilo njihovo brundanje i gunđanje. Otvorila je oči i ugledala 3 medvjeda, velikog, srednjeg i malenog. Iako su je zbunjeno gledali, njoj se činilo da su vrlo ljuti. U strahu je odmah izletjela iz kreveta, skočila kroz prozor i pobjegla daleko u šumu. Tata medvjed, mama medvjedica i maleni Medo u čudu su se pogledavali i nije im bilo jasno tko je bila taj djevojčica. Bili su sigurni da nitko od rođaka medvjeda neće vjerovati što im se dogodilo.